U dalekim vremenima na nebu se pojavila zvijezda, drugačija od svih koje je svijet ikada vidio. Ta zvijezda najavila je događaj koji će promijeniti svijet zauvijek. Jedna djevojka po imenu Marija dobila je posjet od anđela. Poručio joj je da će roditi dijete Sina Božjeg, Spasitelja svijeta. Marija i Josip krenuli su na put u Betlehem, daleko od doma, noseći nadu u srcu. Kad su stigli u Betlehem, sva su svratišta bila puna. Nisu imali gdje prenoćiti. Nitko ih nije htio prihvatiti i dati im smještaj. Na kraju su našli mjesto u štalici, gdje se rodio Isus, položen u jasle, dok je svjetlost Božja obasjavala taj tren. Pastiri na polju nisu vjerovali svojim očima kada su anđeli obasjali nebo i objavili im radosnu vijest. Mudraci su pratili zvijezdu do Betlehema, noseći darove za malog kralja. Ali kralj Herod bio je zavidan i uplašen. Njegova je tama htjela ugasiti svjetlost koja je došla na svijet. Rođenje Isusa donijelo je nadu i mir. Njegova je ljubav obasjala put svim ljudima.